kraju je ova 2019. godina, koja kad podvučemo crtu možemo reći da je za općinu Tuhelj po ostvarivanju projekata i svemu onome što smo radili i ono što smo si zacrtali, da je bila vrlo uspješna. Sa posebnim zadovoljstvom ističem projekt izgradnje i opremanja dječjeg vrtića ovdje u Tuhlju. To je ustanova koja nam je nedostajala i koja će svakako omogućiti da naše male Tuhljanke i Tuhljani dobe svoje mjesto i da predškolski odgoj se odvija primjereno 21. stoljeća. Počeli smo sa izgradnjom i mogu reći da izgradnja napreduje i više od, bolje od očekivanog, bolje od planiranog. Vrtić je već pod krovom, trenutno se izvode radovi na unutarnjem uređenju. Sljedeći projekat koji je svakako bio značajan za ovu 2019. godinu je dovršetak proširenja novog groblja. Završili smo sa proširenjem prve etape gdje smo izgradili 36 grobnih mjesta sa betonskim okvirima i 21 grobnicu. Kao i svake godine, kao što smo se zacrtali u nekakvom našem srednjoročnom planu, svake godine asfaltiramo, odnosno moderniziramo i dio naših nerazvrstanih cesta. Tako smo i ove godine vrlo uspješno asfaltirali, odnosno modernizirali negdje oko 1100 metara naših nerazvrstanih cesta u naseljima Linišće, Prosenik i Pristavi. Također u našem planu srednjoročnom zacrtano je i da rasvijetlimo, kako ja volim reći, našu čitavu općinu, pa smo tako i ove godine vršili proširenje javne rasvjete i to u naseljima Tuhelske Toplice, Črešnjevac i Prosenik. Za napomenuti je da ugrađujemo modernu LED rasvjetu, znači štedljivo i ekološki prihvatljivo, i svakako to se vidi i na potrošnji. Važno za napomenuti da smo pored svih tih, ajmo reći, infrastrukturnih poslova koje smo imali, uspješno riješili i jedan gorući problem, a to nam je bio sanacija klizišta uz nerazvrstanu cestu u Pristavi od Vojak Pleški. Sanaciju smo riješili, znači sanacija klizišta je završena. Dugo nas je taj problem mučio jer je ta nerazvrstana cesta bila jedini put koji su ti mještani imali, znači nije postojao nekakvi alternativni prometni pravac. Evo, mogu reći da smo krajem ove godine vrlo uspješno riješili i taj problem. Također bili smo i socijalno osjetljivi, to je naša politika. Znači, ja volim reći, mi pratimo naše stanovništvo u svim sferama života, od rođenja pa do starije dobi. Znači, taj socijalni program, paket tih mjera je vrlo opširan i mislim da nijedan stanovnik u našoj općini nije da nije obuhvaćen nekom od tih mjera, da ih sad sve ne nabrajam. I na to mogu reći isto također da sam posebno ponosan. Poseban ponos našeg mjesta su naše udruge koje su vrlo brojne i koja svaka u svom segmentu djelovanja ima svoju ulogu i mjesto u društvenom životu naše male zajednice. Isto smo financijski popratili njihovo djelovanje, tako da smo našim udrugama u ovoj godini dodijelili 160.000 kuna, što je u odnosu na naše izvorne prihode proračuna tako, eto, dosta lijepa svota, ali oni to opravdavaju svojim radom i promocijom Tuhlja u širom naše domovine, a i van njezine granice. Kapitalni projekti za 2020. godinu su nam svakako, kao što sam već prije napomenuo, dovršetak izgradnje i opremanje dječjeg vrtića, zatim izgradnje parka s fontanom u Tuhelskim Toplicama, asfaltiranje cirka 1500 metara nerazvrstane ceste i sukladno našoj politici i onome što smo si odredili, izgradnja javne rasvjete u naseljima
Glogovac i Glogovec i Lenjišće. To su nekako najvažniji projekti koje očekujemo realizirati u 2020. godini, a počet ćemo i sa izradom projektne dokumentacije, odnosno sa dva projekta, a to je izrada nogostupa u Bolničkoj ulici i u Tohirskim Toplicama i izrada projektne dokumentacije za šetnicu uz Horvatsko od Tohirskih Toplica ovdje do Tuhlja. Znači, sljedeće godine namjeravamo napraviti projektnu dokumentaciju kako bi mogli započeti i sa tim, sa tim projektima. Također, sljedeće godine bit će jedan projekt započet, a to nam je, kad završimo sa izgradnjom dječjeg vrtića, to nam je jedan od sljedećih velikih kapitalnih projekata, a to je uređenje trga u centru Tuhlja, za koje ćemo sljedeće godine izraditi projektnu dokumentaciju. Dokumentacija se već radi, pri kraju je, znači sljedeće godine će biti završena i to će nam biti sljedeći projekt koji namiravamo prijaviti na neki od fondova Europske unije. Pošto su naši izvorni prihodi takvi kakvi jesu, nisu baš veliki, puno je priče do sada o novom zakonu o financiranju jedinice lokalne samouprave, o fondu za izravnanje, općina Tuhlj vam je tu na samoj negdje tako, eto, granici, tako da iz tog fonda za izravnanje uprihodujemo nekakvih, u 2020. je planirano prvi puta da uprihodujemo vrlo malo sredstava, nekakvih 100.000 kuna, a do sad nismo imali prihoda iz tog fonda za izravnanje i mi jednostavno, naši fiskalni kapaciteti nam ne dozvoljavaju da nekakva dva velika kapitalna projekta odjednom radimo, nego moramo ići korak po korak, kako ja to volim reći, i moramo, kad završimo jedan projekat, moramo onda biti spremni da počnemo sa drugim. Dakle, to nam je jedan od kapitalnih projekata nakon završetka vrtića koje ćemo krenuti. Naravno, moramo za to biti spremni sa svom potrebitom dokumentacijom, što ćemo sljedeće godine i biti.